sve sa svojim partnerima, neka ne prebacuje odgovornost na oporbu. Ja vjerujem u konačnici da će Milorad Pupovac biti predsjednik tog odbora nakon europskih parlamentarnih izbora i da će zato Domovinski pokret dignuti u konačnici ruku. Vidjet ćete, kao što smo rekli da će ući sa HDZ-om u vlast nakon parlamentarnih izbora, tako vam sad kažem da će Milorad Pupovac biti predsjednik tog odbora i da će za to Domovinski pokret nakon izbora dignuti ruku.